Sljedeće pitanje vezano za zikr poslije namaza, odnosno tekbir tehmidi tehlil. Selam vama u studiju. Pitanje u vezi zikrenja na prste. Je li vjerodostojno da će nam prsti svijetliti na onom svijetu i koje je pravo značenje? Misli se na samo odbrojavanje 33 puta. Subhanallah, Vjerodostojno alhamdulillah. da je alejhiselatu vesselam tesbih nakon fardova činio na prstima desne ruke i da će svaki organ svjedočiti da će, znači šta je čovjek činio i da će tragovi abdeste i slično na licima znači pokazivati se, ima predaje koji govore o tome. Slavljenje Allaha subhanahu wa ta'ala, znači naši organi će biti svjedokom za ono što smo činili, zemlja će progovoriti. A znači ono što je sigurno jeste da je praksa Muhammeda alejhiselatu vesselam bila da je činio tesbih prstima desne ruke.